Ja sam Nina Gardaš, idem za smjer tehničar za računalstvo. Kad sam bila manja, mama je kupila računalo i zanimalo me što je na tom računalu, tako sam ušla u YouTube i počela sam uređivati videe, gledati kako se uređuju videi i onda me počelo zanimati kako nastaju ti programi i onda me počelo zanimati programiranje. I tako je bilo vrijeme da upišem srednju školu i ovo nije bio prvi izbor. Vidjela sam ovaj smjer i onda nisam ništa drugo vidjela, sam ovo ću upisati i to je to. Ja sam Paola Hlatki, druga sam godina smjera tehničar za računalstvo. Ovu školu sam upisala zato što me od malena zanimaju igrice, jako sam ih voljela igrati te me zanimalo kako nastaju sve te igrice, aplikacije i programi, te bi voljela biti osoba koja će sudjelovati u stvaranju igre. Ja sam Lucija Ivetić, idem u smjer tehničar za računalstvo, druga godina. Odlučila sam se za ovaj smjer negdje otprilike u 7. razredu jer ja često igram igrice i zanima me kako izraditi jednu, želim sama napraviti nešto, stvoriti nešto i oduvijek sam se zanimala za dijelove računala kako bi sama možda jednom napravila nešto slično. Ja sam Tena Radić, idem u 3. razred smjer elektrotehničar. Ovu školu sam upisala zato što mi se činila bolja od gimnazije i nakon 2. razreda, nakon stručne prakse sam ostala raditi u elektrotehničkoj firmi. U školi idem na centar izvrsnosti, područje zelena elektrotehnika i voljela bi nastaviti u ovom smjeru.